Bombastična, pomalo i neočekivana vijest stigla iz Splita u četvrtak u poslijepodnevnim satima, nakon Hajdukove skupštine. Na skupštini se pričalo o mnogo čemu, od Hajdukovih rezultata u protekloj sezoni do financijske situacije u klubu, ali sve to zasjenula je jedna vijest, odnosno najava gradonačelnika Ivice Puljka da se uskoro kreće s rekonstrukcijom Poljuda, ali i izgradnjom novog stadiona. Hajduk i Poljud jedno su tijelo, složit će se mnogi navijači Hajduka, no u budućnosti bi svoj klub mogli bodriti na Brodarici, odnosno na mjestu gdje se trenutno nalazi Park mladeži, stadion RNK Splita. Upravo na tom mjestu Hajduk bi gradio svoj novi stadion kapaciteta od 20 do 25 tisuća sjedećih mjesta. Kad se Hajduk preseli na novi stadion, Poljud bi služio za neke druge sportske događaje, koncerte, kulturne manifestacije i sve ostalo. Imali bismo i novi kongresni centar, a s dva stadiona i kongresnim centrom otvaraju se mogućnosti organiziranja nekih prvenstava za mlade ili nekih većih natjecanja. Ne bih još o rokovima, rekao je Puljak za Indeks.hr. Novi stadion počeo bi se graditi 2026. godine, a završetak radova predviđen je za 2027. godinu. Za financije bi se trebali pobrinuti grad Split, Hajduk i partneri kluba. Splitski gradonačelnik najavio je mogućnost obnove stadiona Poljud, za što bi trebalo između 30 i 40 milijuna eura, a obnovu bi financirali grad Split i država. Poljud je izgrađen 1979. godine za potrebe mediteranskih igara u Splitu i od tada, osim nekih sitnica, u njega nije uložen ni euro. Stadion je u lošem stanju i potrebna mu je hitna obnova koja, prema svemu sudeći, počinje u drugom kvartalu 2024. godine. Puljak ističe da je Poljud kulturno nasljeđe grada Splita i da je dužnost grada obnoviti ga. Dodao je to da bi se obnova organizirala tako da bi Hajduk na svom stadionu igrao tijekom nje, obzirom da ima 13.000 pretplatnika. Radovi bi uključivali obnovu armirano-betonske konstrukcije, obnovu krova i protupotresno ojačanje, obnova prstena oko stadiona, obnova atletske staze, multifunkcionalni teren te nova rasvjeta i ozvučenje. Nakon obnove same unutrašnjosti Poljuda krenulo bi se sa dodatnim sadržajem oko stadiona, što je u planu za 2025. godinu. Dodatni sadržaji oko stadiona uključuju nova parkirna mjesta, dodatne pomoćne terene u vrijednosti 1,3 milijuna eura, prostori za akademiju u vrijednosti 3,5 milijuna eura, treći objekt ispod zapadne tribine, upuštanje platoa kraj galeba te gradski projekt Poljud u funkciji sporta. Za sve ovo potrebno je ishoditi građevinske dozvole, pronaći održivi financijski model i projekt ugovoriti s autorima stadiona. Sve to skupa, što se tiče dodatnog sadržaja oko stadiona, financirali bi država, grad Split, Hajduk i partneri kluba. Dosta ambiciozno zvuče ovi planovi, a koliko su realni, ostaje da vidimo u danima koji su pred nama. Također, bit će zanimljivo čuti mišljenje navijača o novom stadionu, jer svi dobro znamo što Poljud znači za najvatrenije navijače Hajduka. So I'll surrender.